moje Makarsko more, neću te zaboravit no. Tu će piju ja i srte veslane. Lijep pozdrav svim gledateljima televizije Jadran. Na početku smo još jedne panorame Makarske rivijere u kojem donosimo pregled događanja iz protekla dva tjedna. Zato ostanite s nama i pogledajte što smo vam ovaj put pripremili. "23 godine povjerenja kupaca najbolja je potvrda pravog izbora. U trgovini Apfel, Dubrovačka 35, pronaći ćete bogat asortiman ugostiteljskog sitnog i krupnog inventara, stolova, stolica, krupne ugostiteljske opreme, uredskog i školskog namještaja te kućnih potrepština. U supermarketu Apfel, Dubrovačka 49, svakodnevno možete kupovati artikle za domaćinstvo, svježe voće i povrće, kao i meso koje zaokružuje ponudu proizvoda iz domaćeg kraja." Apsolutno dominantan pogled na Makarsku, more i otoke. Najviši standard sigurnosti zvučne i toplinske izolacije. Na korak od vrtića, dva koraka od škole u centru Makarske. Zvuči kao san, a stvarno je kao vaša želja da svojoj obitelji pružite njen savršen, intiman, siguran i topao dom. Stanovi Adriana Glavici. Predbilježbe i informacije u agenciji Abadrion. Zahvaljujući sve boljoj epidemiološkoj slici, Nacionalni civilni stožer ukinuo je brojne restriktivne mjere koje su rezultirali manjim brojem oboljelih od koronavirusa. Nakon nešto više od mjesec dana karantene, jednako kao i u Hrvatskoj i na području Makarske, započela je prva faza relaksacije dosadašnjih mjera. Uz pridržavanje propisa, u ovoj fazi omogućava se rad većine trgovina i uslužnih djelatnosti u kojima se ne ostvaruje bliski kontakt. Makarska gradska knjižnica, koja i za vrijeme karantene nije u potpunosti stala sa svojim radom, ovim je mjerama dodatno proširila svoju djelatnost i omogućila građanima svakodnevno korištenje svojih usluga. Trenutno omogućujemo od svih usluga samo usluge povrata i posudbe knjižnične građe, ali evo to, i to se odvija pod određenim uvjetima. Korisnici pri dolasku preporuka je da dezinficiraju ruke na zato predviđenom mjestu i da građu koju namjeravaju vratiti ostave u košaru koja tu stoji do kraja našeg radnog vremena. Nažalost, ne možemo trenutno omogućiti korisnicima prolazak i šetnju kroz knjižnicu jer su takve preporuke, ali sve ono što oni žele i konkretne zahtjeve mi zadovoljavamo i donosimo im knjige na ulaz knjižnice. Te knjige mi onda stavljamo u posebnu karantenu gdje stoje 72 sata i tek se potom vraćaju na police. Mi evo isto radimo sa zaštitnom opremom, rukavicama, maskama i nadamo se da će evo ove preporuke što prije završiti, što prije dobiti nove, da ponovo normaliziramo i da radimo u punom radnom vremenu. Inače, knjižnica sada ova dva tjedna do 11.5. radi od 8 do 3 sata od ponedjeljka do petka. Kao što svjedoči naša kamera, i obližnja Makarska cvjećarnica nakon duže pauze otvorila je svoja vrata. Pa evo da malo obnovimo balkon, da uljepšamo naš grad i to je to. Poljoprivredna apoteka jedna je od rijetkih uslužnih djelatnosti koja je na radost brojnih Makarana vršila svoje usluge tijekom čitave karantene. Pa bila je navala na ove vrste povrtnih cvjetnih cvijeća, jer druge ni cvjećare nisu radile i centri, tako da je kod nas bio pojačan promet nešto. Tako da smo disciplina je bila u redu, nije bilo nekih problema, tako da nemam nikakvih primjedbi
ni na organizaciju, ni na sve je prošlo u redu. Mjere osiguranja? Mjere osiguranja su tu označena crta, sve imamo na kraju dana dezinficiran, ima za ruke tu dezinficira, tako da je sve u redu. Ako nastanu mali problemi, riješimo ih brzo, tako da nema šta. Sve je u redu. Iako se dopuštanjem mjera osmijeh raširio na licima brojnih trgovaca i građana, prodavači na Makarskoj pijaci ipak ne dijele optimizam svojih sugrađana i kolega. Nema posla nikakvog, ljudi su odvikli se od tržnice i boje se izlaziti, mi nemamo posla, trebali bi nam bar da nam najam ne naplate, a za drugo da se mi nekako sami izborimo. To bi nam bilo sada bar nekakva mala pomoć, nam je ovdje na pijacama. 7 dana poslije svoja su vrata otvorili i brojni makarski frizeri, brijači i kozmetičari, čije su usluge nakon duge karantene neprocjenjive. Pridržavajući se propisanih mjera, Makarani su zasjeli u frizerske stolice i s guštom dočekali škare, mašinice i sve ostale frizerske tehnike uljepšavanja. Prezadovoljni napokon da smo počeli raditi, posle priko glave, za ovaj prvi tjedan smo već popunjeni dobro, pridržavamo se svih mjera, pazimo se na zdravlje naših mušterija. To je to. Bravo. A vama kakav je osjećaj nakon dugo vremena imate frišku frizuru? Oduševljen. Oduševljen? To mi je trijalo. Zaželili smo se posla u svakom slučaju i može to, ide sve. Okay. Imamo jednokratne ogrtače, imamo alkohola za vanjsku, za unutrašnju uporabu. Samo malo. Dana, napiši račun. Evo, ide. Uz navalu na frizerske salone, makarski postolari koji su svoje dućane otvorili nešto ranije, ipak nisu zadovoljni količinom poslovanja. Ništa se ne događa, ništa posebice. Ništa, niti je krešilo šta, ništa. A to mali imali posta? Nema, slabo, još se sit nije korašija, a ovo je na meni najjači dan u godini. Sada, trenutno, najjači dan u godini što se posla tiče, ali kada svit, evo, a vi škalu, pusto, prazno, evo, danas su počeli brijači, pa će valjda usput kad pedikeri, ha? Korak po korak, Makarani se navikavaju na život s koronom, pa je tako pala i dalmatinska pisma u nešto drugačijoj formaciji kojom se poštuju propisane mjere o izbjegavanju bliskog fizičkog kontakta. Koronavirusu vratilo odmih kosti, jednako kao i diljem države, uz pridržavanje strogih epidemioloških pravila, održavaju se vjerska okupljanja. Popuštanje mjera u borbi protiv širenja pandemije koronavirusa rezultiralo je i prvim misama koje su nakon dugo vremena održane u makarskim crkvama. Poštujući propisane mjere pridržavanja udaljenosti kao i stalno dezinficiranje prostorija, crkva Svetog Marka, Kraljice Mira kao i Franjevačka crkva primile su prve vjernike željne duhovne obnove. Ja mogu s jedne strane, koliko je to nam teško, svima nama je teško to palo, da ne možemo imati mise s vjernicima, ali ja sam s jedne strane i ponosan na neke pozitivne stvari koje su se dogodile upravo ovim događajem, jer to nije na vjernike utjecalo koliko sam imao kontakta negativno, jer su mnogi iz toga izvukli i jednu pouku. Obratili su se malo više obiteljima. Počeli su, jedna mi je gospođa rekla, ma hvala Bogu da sam imala vremena razgovarati sa svojom djecom. A za me je to opet jedan pozitivni šok koji se je dogodio, pa eto, ne smijemo sve gledati crno. A s druge strane, ponosan sam na ponašanje Makarana. U crkvi uopće nisu bili, recimo ono, pozitivno agresivni da bi sada se negdje gužvali.
pridržavali su se mjera, obilježili smo klupe. Kao da je neko namjestio, oni su se rasporedili na sve četiri svete mise, tako da nije nikako bilo gužve, uvijek je bilo prisutno svijeta u onakoj mjeri kako sam otprilike ja i očekivao. Jer djeca nisu došla, ne idu u školu, ne idu, pa ne možemo i ni prisiljavati, nisam im ni naglašavao da djeca se okupljaju jer njih ne bi mogli rasporediti baš onako kao odrasle, ali sa odraslima i sa sudjelovanjem ja sam jako, jako zadovoljan prvi dan. Odlazak frizerima, kozmetičarima, brijačima, kao i mogućnost duhovne obnove u otvorenim crkvama, mjere su koje mame osmijeh na lice, te bude nadu skorašnjem kraju korona krize i uspostave potpuno normalnog života. Veseli i razdragani prvomajski uranak u Baškoj Vodi ove godine je otkazan iz svima poznatih razloga. Budnica općinske limene glazbe bila je nažalost sve što je ostalo od proslave međunarodnog praznika rada koji se uz Svetog Nikolu, zaštitnika općine, posebno slavi u Baškoj Vodi. Prekrcanu rivu uz miris pečene janjetine zamijenile su puste ulice uz tek pokojeg šetača koji vrijeme krate u ovo doba koronavirusa. Katastrofa, katastrofa. Rekao bi barba Njemac, katastrofa, šta ćeš? Ne. Ali žao mi je samo dropčića. Dobro, nadam se da će biti bolje, do godine će biti bolje. Uduplo će biti dogodine. Žao nam je i šta će ti drugo reći? Ha, dropčića, janjetina, ništa. Kućna radinost. Mislim da nas je ovaj uranak dodatno zbližio, ako smo ironično bili, držali smo se socijalne distance, ali ovo je bilo potrebno našem mjestu i da ga oživi ovo doba gdje, eto, malo smo se povukli svi u svoje kuće, ali glazba uvijek daje bolji život. Iako je bilo otužno u Baškoj Vodi, vrijeme ipak liječi sve rane, pa će tako i korona biti smještena u škafet prošlosti sve do neke iduće prigode kada ćemo zajedno bez rukavica, maskica i dezinficijensa moći dostojanstveno proslaviti prvomajski uranak. Izostankom službene proslave međunarodnog praznika rada, makarski SDP-ovci došli su na ideju pomoći onima kojima je pomoć u ovom trenutku potrebna. U Makarsku srednju školu, središte volonterskog centra, predstavnici SDP-a donijeli su jagode, cvijeće i dezinfekcijska sredstva koja će biti uručena svim korisnicima usluga Crvenog križa. Što se tiče njihovog rada, mislim da smo svi svjedoci da je to na jednom zavidnom nivou, da moramo biti svi zahvalni kako zaposlenicima Crvenog križa, tako i volonterima koji svojim svakodnevnim, beskrajnim odricanjem pokazivaju šta znači solidarnost na djelu svaki dan ovdje u Makarskoj, gdje rade sa potrebitima i svima onima koji u ovim teškim situacijama je neophodna pomoć. Zato smo im došli čestitati 1. maj, zahvaliti u ime gradske organizacije SDP-a i svih građana koji tako misle kao mi na njihovom radu i čestitati njima i svima Makarkama i Makaranima 1. maj. U ime Crvenog križa SDP-ovoj delegaciji zahvalio se Miroslav Dudaš. Prije svega zahvalio bi se na ovoj vrijednoj donaciji, organizaciji SDP-a koja je došla, koja je prepoznala naš rad. Također ovim putem pozivamo sve ljude dobre volje što ste vi pokazali da jeste prije svega, da nam se pridruže. Kao što možete vidjeti, vas sa vaše lijeve strane je bila jučer donacija mladog bračnog para koji su nam donirali čak za 3 obitelji pune socijalne pakete, što budi jednu vjeru da ipak u ovo doba nezgodno korone nismo izgubili onaj humani dio. Također s ove strane vidite da svaki dan brinemo da na naši korisnici, nažalost kojih je iz dana u dan sve više i više, dobiju pekarske proizvode, peciva, hranu, a sa ovim jagodama i voćem koji smo uspjeli iskomunicirati sa trgovačkim lancem, dobiju i malo voća kako bi imunitet bio što bolji. Još jedno veliko hvala i pozivam sve ljude dobre volje da se pridruži, da slijede ovaj primjer i da sa jako malo mogu učiniti jako puno za ljude kojima je to zaista potrebno.
Umjesto tradicionalnog dijeljenja karanfila, makarski je SDP ovom donacijom učinio plemenito djelo i vrijednom donacijom potpomogao rad Makarskog Crvenog križa. Krajobraz Makarske obale koju čine riva, kamene kuće i visoke palme ostaće sačuvan primjenom kombinacije bioloških i kemijskih sredstava. S ciljem očuvanja zdravlja palminih stabala proteklih dana duž Makarske rive u tijeku je kemijsko tretiranje brojnih palmi prirodnog simbola Mediterana i Dalmacije. Nakon što je u Podgori crvena palmina pipa napravila veliku štetu, u Makarskoj se provode ove preventivne mjere u borbi protiv invazivnog štetnika koji na najagresivniji način napada upravo palme. Ja sam Luka Ćotić iz tvrtke Agrobiotest i evo mi radimo jednu novu tehnologiju zaštite palmi, injektiranje insekticida direktno u deblo. Znači, ali to se radi jedan put godišnje. To je registrirani preparat u Hrvatskoj 2019. I mi smo jedini ovlašteni koji imamo to pravo raditi, jer i samo ta metoda injektiranja zahtjeva i određeno znanje, a i iskustvo da bi se odradilo i da bi palma tu dozu upila što bolje. I radi se na pol godišnje, to se znači radi o Revive 2, to je taj preparat koji je registriran i on je znači za godinu dana i evo od prošle godine smo počeli, evo od ove godine sve smo palme sačuvali, tako da izgleda stvarno dobro radimo. Ovaj primjer stručne preventivne prakse uistinu je pohvalan znajući da nestručno tretiranje palme neadekvatnim kemijskim sredstvima može prouzročiti veliku štetu i ugroziti ekosustav. Uz spašavanje ljudskih života, smanjenjem broja zaraženih koronavirusom, kao i bliženjem ljetnih mjeseci, sve se glasnije priča o nadolazećoj turističkoj sezoni. Iako je pandemija koronavirusa dovela u pitanje čitavu turističku sezonu u Hrvatskoj, Makarska turistička zajednica, jednako kao i svi ostali sudionici turističkog procesa, nadaju se najboljem. Na tragu tom optimizmu, prošlog je tjedna otvoren multimedijalni centar turističke zajednice koji će biti na usluzi svima koji odluče Makarsku izabrati kao mjesto svog godišnjeg odmora. Evo danas smo otvorili, radimo svaki dan od 8 ujutro do 18 poslije podne sati, dakle otvorili smo ga za, ne samo za turiste koji su nažalost ovih dana rijetki posjetitelji grada s obzirom na ove izvanredne pandemijske okolnosti, nego i za naše iznajmljivače koji ovdje mogu dobiti sve informacije koje ih zanimaju. Ja vjerujem da Hrvatska vlada i ministar Cappelli bi mogli napraviti dobar posao u smislu ovih pregovora sa članicama Europske unije o otvaranju granica. To je ključna stavka glede razvoja turističke sezone. Ne možemo gatati, naravno, s obzirom da na pandemiju ne možemo ni utjecati, ni znamo u ostalom kako će se sve razvijati, ali ono što je prednost Hrvatske kao destinacije, pa i Makarske, Makarske rivijere, je to da smo mi jedna autodestinacija, da tako kažem, i računamo da bi negdje polovicom srpnja, kolovoza i rujna mogli doći gosti Srednje Europe, dakle Slovenija, Češka, Mađarska, Poljska, naši zapravo vjerni i stalni gosti. Čitav turistički sektor nada se skorašnjem popuštanju mjera u Hrvatskoj i europskim zemljama, kao i što bržem otvaranju graničnih prijelaza. Da, sezona samo što nije otkrinula vrata, nikad vjerojatno neizvjesnija, nikad zahtjevnija za prognozu i za eventualno odraditi. Nadamo se da ćemo svi skupa moći nešto i odraditi u konačnici. Bilo kakva prognoza trenutno bi bila kategorija babe Vange otprilike. Ono što su sada brojke i što se može usporediti recimo sa prošlom godinom, to je otprilike 50% rezervacija, s tim da je to apsolutno nebitno, jer pitanje otvaranja granica i pitanje pokretanja letova je pitanje svih pitanja za nas u turizmu. Znači, te rezervacije stoje, naši partneri i individualni gosti ih još uvijek ne otkazuju za špricu sezone, međutim, to je sve badava ukoliko nemamo otvorene granice i ukoliko ljudi ne mogu doći tu. Udaljene destinacije vjerojatno za sada možemo zaboraviti. Ono čemu se nadamo su nekako gosti s kojima će, opet nadamo se uspostaviti nekakvi bilateralni odnosi po pitanju transfera ljudi. I nadamo se da će biti moguće barem odraditi 30% sezone
koju smo imali prošle godine, govorimo o špici naravno, ne o cijeloj godini. Sol na ranu svih turističkih djelatnika utrljali su i podaci o bookingu prije pojave ove pandemije. Ako govorimo o tome kakva je sezona mogla biti, ja imam evo recimo precizan podatak koji kaže da su naše rezervacije 8.3. ove godine, što je bilo prije malo više od mjesec i pol dana, bile skoro 17% bolje nego 8.3.2019. Znači, čisto da se stekne ukupna slika koliko je ova izvanredna okolnost koja pogađa cijeli svijet, ne samo nas, u principu utjecala na rezultat turizma i koliko je on mogao i ove godine biti motor. Osobno, nadam se da ćemo se što prije oporaviti, ali sam svjestan poprilično toga da će oporavak biti i težak i dugotrajan i da ćemo trebati jako, jako puno i mudrosti, i znanja, i strpljenja, i volje, i rada da dođemo na rezultate koje smo imali 2019. Osim Makarske i općina Tučepi, nada se skorom završetku pandemije i dolasku prvih gostiju. Pa što se tiče planova, da budem iskren, za sada ovu sezonu ne možemo nešto baš planirati, ali ja sam optimista. Optimista iz više razloga. A što se tiče privatnog smještaja i tako, gosti koji dođu, oni će imaju svakako u svojim kućama poseban ulaz, tako da nema toga kontakta. Mislim da će ovi naredni mjesec dana stvari popustiti, počet će rezervacije, ali opet kažem, zavisi od situacije, zdravlja, hoće li to biti dopušteno, granice, prolaz, ovo ono, sve su to puno više pitanja, ali mislim da privatni smještaj ima neku šansu u ovoj sezoni. Mislim da to neće normalno biti ko prošli godina, ali šansa je tu i treba iskoristiti. Generalna neizvjesnost kao i nemogućnost djelovanja sve dok ne budu jasni odnosi između zemalja ostavljaju nam samo nadu kako će Makarska i Makarska rivijera gašenjem pandemije ponovno zasjeti kao ponajveće perjanice hrvatskog turizma. A za kraj pogledajte priču iz Porića. Znalcima poznat podrumar i domaćin, srčan i skroman, Barbajvo Katić, ove godine dočekao obilje blagoslova u pomalo neočekivanom obliku. Rinog Barbajvu zatekli smo u Porićima, di nosi piću kuncima. Krenuli smo s njim do neobičnog roda, gdje nam je domaćin sve objasnio. Bilo 5 grozda, a ovdje ima 65 do 70 grozda na svom. A samo na dva zapjerka. Dođio. O majke. Dođio plavac. Gleda. Evo, na ovom zapjerku od Ozgar, 1, 2, 3. Nisu ono čevojica, vidi, ovdje su dva lipa grozdića. Vidi ovdje, evo ti. Evo ti na ovom, gleda. 1, 2, 3. Drugo grožđe, ovo ti je treće grožđe. A prvo je obrano, zedeno. I ovo ti je drugo. I ovo je drugo. I tamo ima još sakriveno. A eno, u moga brata Joška nema grozda. A ista lozava bije. Ne ostati nedorečen, sposobnost je vrhunskih umjetnika umjerenosti. Stoga i baš zato naša posjeta nastavlja se u konobi ljubaznog domaćina velikog srca. Ljudi, samo čuješ miris odmah da si ušao konobu pravu. Jedna, dvi, tri. To ti je vino pravo, 6 vrsta grožđa. Ove godine. 6 biri to je. 6 biri, uspio sam negdje nabaviti 300 kila čak. Babića i to je sve. Promrcu nagrib, ne, vrati ga, pa ćeš vidjeti, povonjaj. Sad ga vrati, iz duše ga vrati. Lipo ko. Ne, šta u njemu čuješ? Kino relik. Ali vrati. E. Štampa. Je. Nema, krvis. Ljubitelji plodova prirode iz tuđeg vrta, oprez. Jer oštar i naoružan čuvar neprekidno je na straži, spreman i napet, ko napeta braća. Ko,